Na otoku Molatu čak je 7 napuštenih zgrada bivše JNA. To niko ne vodi računa o tome. Zub vremena ostavio je traga, no zato nam nisu krivi drugi. Kapetan je bio naš Hrvat. On je to sve predao kako treba. Međutim se poslije devastirano. I to temeljito. Uništavalo se i razbijalo sve. U ovoj atraktivnoj zgradi, nakon što je napuštena 91. moglo se boraviti i živjeti. Ondašnja JNA, možda ne znam, 2 ili 3 godine prije nego što su pošli, sve je to bilo renovirano. Ni danas ne znamo kako vrijednu imovinu staviti u funkciju. Odnos prema njoj baš je onakav kakav joj je i službeni status. Dakle, oni koji ne znaju, bivše vojarne su u katastarskim planima rupe. Prostorno-planski su PN, dakle posebna namjena. Drugim riječima, da bi se ovakvim vojnim objektima raspolagalo, potrebno ih je prvo zemljišno-knjižno riješiti, potom objekte mlađe od 68. legalizirati, a potom sve skupa ucrtati u prostorne planove. Do sada nije napravljeno ništa, zbog toga će i dalje propadati čak i ovakvi objekti na savršenim lokacijama. Zgrada je kao stvorena za turističku namjenu, kažu mještani Molata, koji godinama predlažu rješenja i za druge objekte u samome mjestu, no uzalud. Željeli smo na ovome mjestu dom te mirne starosti, dom za nemoćne i stare. Za 7 molatskih i još nekoliko objekata na Premudi istu za sad nema rješenja, no možda nije sve crno. Investitorima je za oko zapela vojarna Šepurine kod Zadra. Kako i ne bi, leži uz more na golemih 100 hektara s vlastitom aviopistom dugom 1200 metara spremnom za korištenje. U posljednjih mjesec dana od 7 investitora dobili upite kada ćemo s tom vojarnom početi raspolagati. Dakle, to nam je prioritet prioriteta na zadarskom području i mislimo da, dakle, ona se već obrađuje i evo, ja vjerujem da ćemo mi već tijekom ove godine pripremiti jedan veliki projekt za vojarnu Šepurine. Bilo na otoku, bilo na kopnu, vrijeme je da se napokon nešto i pokrene.